ne podržavam incident koji se dogodio kod Plitvičkih jezera i to nikako nisu moja razmišljanja. Međutim, o temama o kojima ću danas govoriti možda su samo posljedice toga. Prije nekoliko dana, sad već na poznatoj Petrovačkoj doli, najzahtjevnijem mjestu potrage za hrvatskim braniteljima i civilima, otkrivena je, odnosno identificirani su još posmrtni ostaci dvoje civila. Da ova priča sama po sebi je grozna, međutim šta je tu još stravičnije, čovjek koji je do 95. godine boravio na okupiranom području kao rob ili već kako su ga držali, ubijen je i radio je u tamošnjem komunalnom poduzeću, ubijen je 95. godine u Nemetinu i pronađeni posmrtni ostaci nakon 30 godina u Vukovaru na odlagalištu smeća Petrovačka dola. Znači, kad su shvatili ti zločinci šta su napravili, vjerovatno je taj čovjek gledao šta su radili sve to vrijeme. Pošto su ga ubili, počinili taj zločin, rade još nešto gore, premještaju ga bojeći se njega i kao mrtvog. Napominjem, čovjek je bio civil. Franjo Ivoš, 41 godina, okončao je u Petrovačkoj doli, iako ponavljam da je ubijen u Nemetinu 95. godine, 95. godine je tamo bio UNTAES. Drugi ubijen je Tomislav Plavšić, nestao 91. godine zajedno sa svojom suprugom Marijom, odveden iz podruma vlastite kuće u Vukovaru, dok su njegovi posmrtni ostaci nađeni. Posmrtni ostaci njegove supruge još nisu, još uvijek se traga nakon 33 godine. Podsjećam da je Petrovačka dola počela sa probnim iskapanjima 2022. godine, do sad je nađeno 35 ljudskih ostataka. Od tih 35, 19 su bili civili, a 19 su bili hrvatski branitelji, a 16 su bili civili. Toliko o Petrovačkoj doli, a nešto što je Domovinski pokret obećao u svom programu, znači uklanjanje grobnih natpisa sa grobova četnika i zločinaca koji su postavljeni u Republici Hrvatskoj, da je taj zakon dobar i da su ti zločinci koji su gradili te spomenike svojoj nekim rodbini ili nekome već, da su shvatili šta su učinili, sami su počeli u prethodnom razdoblju skidati te spomenike, prekrivati te natpise i na taj način ipak valjda pokazali neku grižnju savjesti, iako kod njih, kod takvih zločinaca sumnjam da ima i toga. Međutim, htio bih nešto reći sa ovog mjesta. Mi tražimo još 1840 nestalih hrvatskih branitelja i civila. Ako ti zločinci imaju iole savjesti, ako imaju iole morala, premda je od njih to tražiti, ponavljam, iluzorno, neka nam pomognu naći tih 1700 nestalih hrvatskih branitelja i civila. Hvala vam.